meglio di karate anche le camera. Dogodi se. Kako se mladi vikendom zabavljaju i zašto mnogi od njih slušaju folk glas? Nakon što su u Puli pa Osijeku ovoga tjedna takvi koncerti zabranjeni što je podijelilo javnost, Dona Dijana Prčić bila je u noćnoj patroli po glavnom gradu. Evo što se sve sluša i koju poruku mladi imaju za ministricu kulture. Stigla je još jedna subota koju ovi mladi u ranim 20-ima provode u zagrebačkom noćnom klubu uz hitove moderne trap rap glazbe iz regije. Ja slušam sve, ali Kačamani, ovo mi je sa tobom najbolje. Naša produkcija još nije toliko napredovana kao što su Srbi, kao što su Albanci. A je čao buba, Bosne. Najbolja muzika na Balkanu. Pjesme ovog žanra vodeći su i ovoga tjedna u Hrvatskoj na najpoznatijoj glazbenoj Billboardovoj ljestvici i po streaming servisima. Trend trepa zastupljen je posljednjih nekoliko godina. Nisam baš tajke, malo je drugačije ritam, malo je modernije sve. Šećer od Milice Pavlović pjevao se u sav glas. Njima ni ove pjesme nisu cajke, ali svakako je bila tema za stolom uz piće ovo tjedna zabrana folk koncerata u Puli i Osijeku. Mislim da nema smisla da ukidaju jer i dalje će ljudi to slušati. Nije to nešto puno drugačije od naše muzike ili od strane, samo je na tom mjestu najhavici pa zato. Činjenica da je ministrica kulture i medija rekla da podržava to je jako porazno jer to je vrsta medija koju mladi vole. Neki vole sve što vole mladi, ali sram ih je priznati. A ima i studenata kojima ni vremenske neprilike ne smetaju kada je provod u pitanju. Sluša se trash, a i narodnjaci, šta će ovo? Čega volite narodnjaci? Pa, lako se pleša na njih i ono, za, ne znam, za disko su. Zbog tih nekih studija nacionalističkih u Hrvatskoj se mnogo ljudi onako boji izjasniti od toga šta slušaju. Ja osobno nisam ta, a mislim da i svi nakon ove korone smo jako željni ići van. Koga volite slušati? Prljavo kazalište. Samo to, ništa drugo. A ovak, tek toliko da se ide malo popit. Vikend je i to je to. A mjesta su to gdje se za dobru zabavu dobro i potroše euri, češće početkom mjeseca. Stvarno ljudi ovdje nemaju nekakvu zadršku sa svojom potrošnjom, znači nama se tu cijena kreće otprilike od nekakvih 100 eura prosjeka, pa to može biti do 700 eura ako su to neke skuplje boce poput vinušaca u pitanju. Sve za provod u najbezbrižnijim godinama. A o ovom fenomenu, navikama mladih i učiku zabrana, razgovaramo s Borisom Jokićem s Instituta za društvena istraživanja. Dobre večer i dobrodošli. Dobre večer. Gospodine Jokiću, kako biste vi objasnili činjenicu da mladi najviše slušaju upravo ovakvu glazbu kako smo mogli vidjeti sada u prilogu? Nikoga to ne bi trebalo čuditi, najme već dugo